Šta posjetiti u Zagrebu? Putovanje kroz bajkoviti grad Hrvatske. Zagreb, glavni grad Hrvatske, oduvijek je privlačio turiste svojom bogatom historijom, umjetničkom scenom i opuštenom atmosferom. Ako planirate posjetu ovom čarobnom gradu, trebali biste unaprijed isplanirati svoje putovanje i istražiti opcije prevoza koje će vam omogućiti da maksimalno uživate u svemu što Zagreb ima da ponudi. Šta posjetiti u Zagrebu? Gornji grad Medveščak. Ovo je historijsko srce Zagreba gdje ćete pronaći slikovite ulice, katedralu Svetog Stjepana, muzeje i barokne palate. Posjetite Kulu Lotoščak i uživajte u predivnom pogledu na grad. Trg bana Josipa Jelačića, centralni trg koji pulsira energijom grada. Ovdje možete uživati u kafićima, restoranima i posmatrati živopisni svijet oko sebe. Spomenik bana Jelačića dominira trgom, čineći ga prepoznatljivim mjestom. Muzej suvremene umjetnosti, MSU. Za ljubitelje umjetnosti, MSU nudi impresivnu zbirku suvremene umjetnosti iz Hrvatske i šire. Posjetite ga kako biste doživjeli kreativnu scenu Zagreba. Park Maksimir. Oaza zelenila koja pruža odmor od gradske vreve. Šetajte po parku, uživajte u prirodi i posjetite Maksimirski zoološki vrt, posebno popularan među porodicama. Zagrebački katedralni kvart. Sa prelijepom katedralom i uskim uličicama, ovo područje je bogato historijskim znamenitostima. Posjetite Kamenita vrata, a potom prošetajte čarobnim ulicama. Jarun. Ako želite doživjeti prirodnu ljepotu Zagreba, posjetite Jarun, vještačko jezero sa brojnim rekreativnim aktivnostima, kao što su vožnja bicikla, veslanje i planinarenje. Muzej grada Zagreba. Smješten u baroknoj palači, ovaj muzej pruža uvid u historiju grada kroz arheološke nalaze, umjetničke eksponate i zbirke koje prikazuju život Zagrepčana kroz vjekove. Opcije prevoza do Zagreba. Automobil. Ako preferirate autonomiju i želite istražiti okolinu, putovanje automobilom je odlična opcija. Autocesta E70 povezuje Beograd i Zagreb, pružajući udobno putovanje od oko 4 do 5 sati, u zavisnosti od uslova na putu. Avion. Za brže putovanje, avion je odlična opcija. Aerodrom Nikola Tesla u Beogradu ima redovne letove do aerodroma Franjo Tuđman u Zagrebu. Brzina leta često čini avion najefikasnijim načinom putovanja. Autobus. Redovne autobuske linije povezuju Beograd i Zagreb. Ovo je pristupačna opcija, a putovanje traje oko 6 do 7 sati. Autobuske stanice su obično smještene u blizini centra grada, olakšavajući pristup turističkim atrakcijama. Kombi prevozom Zagreb. Jedna od sve popularnijih opcija je kombi prevoz. Kombi prevoz do Zagreba pruža udobnost, fleksibilnost i brzinu. Grupni kombiji često omogućavaju direktnije putovanje sa manje stanica, čineći putovanje efikasnijim. Prednosti kombi prevoza.
Udobnost i fleksibilnost. Kombi prevoz pruža udobnost putovanja sa dovoljno prostora za sve putnike. Fleksibilnost u organizaciji puta omogućava vam da istražujete destinaciju onako kako želite. Brže putovanje. Kombi prevoz često omogućava brže putovanje u odnosu na autobuse, jer ima manje stanica i direktnije rute. Prijateljska atmosfera. Manji broj putnika u kombiju stvara prijateljsku atmosferu. Putnici često dijele iskustva i savjete, što čini putovanje zabavnijim. Prilagođeno putovanje. Kombi prevoznici često nude prilagođene ture ili mogućnost dogovaranja privatnih transfera, pružajući vam jedinstveno iskustvo putovanja. Pogodnost za grupna putovanja. Kombi prevoz je savršen za grupna putovanja. Bilo da ste porodica, prijatelji ili kolege, putovanje u kombiju omogućava vam da zajedno uživate u putovanju. Kada planirate posjetu Zagrebu, odaberite opciju prevoza koja najbolje odgovara vašim potrebama. Bez obzira na izbor, Zagreb će vas dočekati svojom toplinom i raznolikošću, nudeći nezaboravno iskustvo, koje će trajati dugo nakon povratka kući. Ako vam se sviđa ovaj video, kliknite na subscribe kanala. Lajkajte video i podijelite video s prijateljima. Pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima i dajte nam prijedlog za temu novog videa. Podržite naš rad tako što ćete nas zapratiti na društvenim mrežama. Jednostavnom registracijom profila na našem portalu mi vam dajemo mogućnost besplatne objave članaka na panelu za naše autore, gdje pišete naslov, tekst i odabirete sliku i kategoriju vašeg novog članka. Možete objaviti beskonačan broj članaka na razne teme. Svaki vaš objavljeni članak promorišemo na društvenim mrežama. Također, pojedini vaši članci se mogu naći i na našem YouTube kanalu. Dobrodošli ste u naš autorski tim i na naše društvene mreže. Sigurni smo da svako ima nešto za objaviti kako bi i drugi mogli pročitati i edukovati se. Otkrijte sve pogodnosti koje nudimo. I ne zaboravite, u potpunosti je besplatno.